Došli u treću epizodu Skyblock preživljavanja. Danas ćemo pokupiti ovo što imenavamo točiće, škrinja i 2 kaktusa. I onda ćemo pokupiti jedan pijesak, jednu kocku. Polako se približava. Jedan pijesak je sasvim dovoljno da napravimo tako da vidimo što se podešava. Evo ga to. Nema nikoga. Obsidijan, lubenica, sjemenke bundeve. I ovdje još staviti kamene ploče. Još nas nije uvozila glad, sam da pojene spojeno lagano. Da. Ovdje je vrlo usko, da ćemo proširiti. Možemo da ćemo do škrinje. Da vidim što tu sve ima. Uzet ćemo sjekiru, stavit ćemo raširenu škrinju, kaktus, pijesak, strijele, sjemenke bundeve, obsidijan, drugo meso, lubenica. Vjerojatno moram naprijed sjemenke lubenica, tako što u jednom od 50 zadataka koje ćete imati objavljene u deskripciji. Tako. Ne, krivo. To. Svidali smo se. I sad ćemo uzeti sjekiru, samo ovdje ćemo morati malo se bolje ograditi. Sad ću napraviti izgled sa beskonačno vode. Sjajno je to izgled. Onda ćemo posaditi. Dobro. Osjajno, što može drveta, 3 fantastično. Evo i četvrtu ulogu, moći ćemo napraviti ekstremno veliku formu drveta, to će biti sjajno. Malo nestaje gladino, još nestaje. Dala smo jabuku, navila. Gdje ćemo se? Ovdje više nije mjesto. Kopat ćemo
kamenim krampom. Onda pravim ovaj trik kamera. Desetog stježanja smo sigurno dobit ćemo i ne. Samo morat ćemo vidjeti kako. Sigurno nekakvim trikom, jer ne vjerujem da ovdje ima željeza. Nećemo ni pokušavati baš. Ovo i nešto, treba će nam zemlje. Ne znam. Vidjet ćemo. Ovdje ćemo 25. Kamenčić. Dok Skyhouse imate više stvari, ovdje vam je teže preživljavati. Pa ajmo do 30, kad smo već krenuli. Tako. Napravit ćemo pečnicu. To je jedan od zadataka. Će biti sjajno. Bolje. Mijenjat ćemo malo zemlju i kamen. Biće kamen umjesto zemlje, kako smo dovoljili. To je jednu zemlju, tako ćemo morati mijenjati, pa ćemo još drvce. A sad ćemo peći temelj. Ono. A imamo 21. Sad ćemo krenuti malo posaditi ovo drvo, naćemo mjesto za njih i onda ćemo krenuti na izvor beskonačno vode. Farma. Dalje. Možda ćemo probati. Sunce polako dolazi. Čekamo ugljen. Nećemo. Sada evo se. Je. I pijesak. Kreće spunanje zvuti, ovdje nećemo raditi. Daske imamo. Tako. Malo
Imamo luk, nemamo. Tako. Dobro. Sad smo ovdje ovo malo više. Zemlje 3 komada. Sad ćemo proširiti staviti. Malo pa bilo tu samo. Ovo je ima samo da vidimo. Nema li osvjetitelja. Da kako? Da kako? I to bi to. Vidimo se u nekoj idućoj epizodi. Lajkajte nas i subscribeajte. Doviđenja.